Hvala Isuse, slavim čast i hvala Gospode, slavimo te. Dajemo ti slavu, čast i hvalu, tebi podižemo ruke, tvoje ime slavimo. Yeah.
slavan te. Tvoja sila oslobađa u nas, kroz nas, oko nas, sa svih strana, Gospod. Hvala ti što tvoja slava nas prati gdje god idemo. Dobrodošli svi, pozdrav svima, lijepo vas je vidjeti. Evo, ovako teškim, hladnim vremenima uspjeli ste probiti led do pozicije ovdje. Uskoro ćemo biti u toplijem mjestu, da ćemo imati manje ovih situacija zagrijavanja. Aleluja. Evo, već novu godinu slavimo u prostoru i znači, to je sad ubrzo. To ćemo i poslije. Danas, evo, nismo ni objavili službu, evo, ljudi su došli. Znači, tema danas će biti nekako izvrsnost, ali karakter, o karakteru. To je nešto što u zadnje vrijeme vidimo da nekako je važno naglasiti. Kako se kraj godine bliži, da ostanemo u tom nekom razumijevanju prijelaza, jer mnoge stvari otvaraju se kroz karakter. Karakter često nas koči i koči nas da ne uđemo u dobre stvari sa Gospodinom. Mnogi ljudi zbog karaktera nekako ne nadvladaju, ne prođu. Pa ajmo vidjeti što Biblija kaže o tome. Ne? Jer mnogi ljudi žive u nekonsistentnosti svoje kršćanske vjere i mi to stalno imamo sa svih strana. Stalno imaju bitke, probleme, govore o riječi, ali je se ne drže. Govore o milosti, ali milost kao sve pokriva, ljubav sve pokriva, ali žive kao da Boga ne poznaju. Možda se i opijaju, možda i osuđuju i ne znam svašta nešto rade i kažu, pa jesi ti savršen? Pa kao, ako misliš da si savršen, možda si samo pravedan. Znači ima takve stvari, ali Božja riječ kaže, budi savršen kao što otac moj savršen. Pa kako sad? Mi moramo s time vidjeti šta sad to sve znači. Jer Bog traži izvrsnost. Vidjeli smo zadnji puta, dodaj vjeri krijepost, dodaj izvrsnost u svom djelovanju. Kako ćeš se s time nositi? Koju to izvrsnost, koju to savršenstvo Isus traži? Ljudi kažu, Isus dolazi i treba biti savršen. Pa kako sad? Kako sad? Šta sa onima koji će se dan prije spasiti, na primjer, ne? Kako će oni postići savršenstvo? A kad Isus dođe, svi će odjednom biti savršeni u tom trenutku. Pa kako to? Kako to? Kako ćemo mi mjeriti to savršenstvo? Kako ćemo mi to mjeriti? Koji su kriteriji koji će Bog tražiti da ih mi zadovoljimo? Danas ćemo malo pogledati. Da li ćemo se mi boriti da vjerujemo? Borimo se da vjerujemo. Sve je dobro, ali život je cijelo vrijeme pun kontradikcija, je tako? Znači, nekako su stvari uvijek drugačije od onoga što nama izgleda. Ali mi ne živimo po vjerovanju, nego živimo po vjeri. Mnogi ljudi žive po vjerovanju i miješaju to sa vjerom. Ali vjera nije vjerovanje. Vjera nije vjerovanje. Ljudi kažu, Bog ovo može napraviti, ali ne žive u skladu s tim. Oni vjeruju da Bog može i to je vjerovanje. Ali šta je vjera? Znamo da je definicija vjere, da je vjera substanca, nešto opipljivo za stvari kojima se nadamo. I dokaz za stvari koje ne vidimo. Pa gdje su te stvari? To je u duhovnom stvari koje Božja riječ kaže, koje Bog kaže, koju mi povlačimo u naravno, u djelovanje. Jer Božja riječ kaže jedno i mi kažemo, mi vjerujemo to, ali to je vjerovanje, to nije vjera. A šta je vjera? Vjera je da to što mi vjerujemo, da mi prvo mislimo to, da govorimo i da djelujemo u skladu s tim. To je razlika. Riječ kaže ovo, tvoja riječ kaže ono, ali razlika je u vjerovanju onoga što Božja riječ kaže i u hodanju u skladu sa tim. Jer i dalje mnogima, iako vjeruju da Bog može, stvari ostaju u strahu, u nerazumijevanju, u očekivanju nečega, u sramu i razno raznim stvarima. Zašto treba toliko da mi se ovo promijeni?
Zašto taj strah od mene ne ode? Zašto mi se ponavljaju neke okolnosti i ne uspijem probiti? A Božja riječ kaže da je moguće, Božja riječ kaže da ja to mogu, Božja riječ kaže da strah ne vlada nadamnom i tako dalje i tako dalje. Gdje su financije? Čeliću, gdje je zdravlje? Ja vjerujem, ne? Da vjeruješ, ne biš postavio takva pitanja. Biblija kaže da hodamo po vjeri, a ne po vjerovanju. Ne hodamo po našim razmišljenjima ili osjećajima. Vjerovati znači da mi prihvaćamo nešto što riječ kaže i po tome živimo. Bez obzira da li je još vidljivo ili nije vidljivo. Mi prihvaćamo Božju riječ i na njoj djelujemo. Jer ako samo prihvaćamo, onda je to vjerovanje. Vjerujemo da je to tako, ali ne hodamo u tome. Dok je vjera s druge strane hodanje kao da je to tako. Da li primjećemo neku razliku u tome? Amen, amen. Znači, ponavljam, hodati da je to tako znači da govoriš, da misliš i djeluješ kao da je to tako. Evo, moja žena mene uvijek kritizira da zašto govoriš o te stvari, da zašto govoriš o ovome, onome, zato što ja to vjerujem. Je tako? Ja, mi ne bi bili ovdje da ja tako nisam govorio prije. I nećemo biti tamo da ja ne govorim ovo sad ovako. Ja govorim ono što unaprijed vidim i vjerujem. Amen. Izumiš se danas? To je korak iznad vjerovanja. Iznad vjerovanja. Vjerovali smo, pa smo govorili i pa smo činili. Aleluja. Kogod povjeruje, kaže riječ da ima. Šta ima? Kogod povjeruje, ima, kaže riječ. Ima jedan stih koji to govori. Kogod povjeruje, ima, šta? Život vječni. Aleluja. Točno tako, ako imaš život vječni, imaš sve. Jer kad bi samo razumili, da li imaš stvarno život vječni? Da li imaš stvarno život vječni? Kad bi samo razumili šta imamo, slavili bi, samo zbog toga možemo slaviti cijelu vječnost. Od jutra do sutra. Samo zbog toga, kad bi samo razumeli šta imamo. Jer život vječni u tebi nešto proizvodi. Život vječni u tebi ne daje strahu mjesta. Život vječni u tebi odbija negativne okolnosti ili demonske sile itd. itd. Šta si dobio, dobila kad si povjerovao, povjerovao? Život vječni u tebi te postavlja iznad okolnosti ovog svijeta. Te postavlja u razinu gdje je u vječnost. Postavljate u vječnost. Sudionici božanske naravi, sjetimo se. Onaj koji je primio to, on to ima. Ako si ti taj koji ima, onda znači da imaš u sebi život koji uništava, šta uništava? Uništava bolest, uništava demone, uništava svaku zlu silu koja je oko tebe. Uništava okolnosti i u sebi nosi mudrost za rješenje svakog tog problema. Svakog tog problema. Ali iziskuje da hodaš po vjeri, a ne po vjerovanju. I kada razumiš stvari, govori se mladi puta, pridodaš vjerom krijepost, pa pridodaš uzdrživost, pa strpljenje. I sve to nešto u tebi proizvodi da se u tebi stvara karakter. Jer taj karakter je nešto što je važno. Mnogima nije rečeno što imaju, mnogi ne znaju što imaju. Mnogi ne razumiju jer im niko nije rekao. Ako ti niko ne kaže, živjet ćeš kao da ne znaš ko si. A okolo jako puno glasova ili jako puno ljudi govore o Bogu na razne načine. Ali niko ti možda ne kaže stvari koje ti imaš i na koji način trebaš hodati. Ako je vječni život udijeljen tvome duhu, ako je vječni život udijeljen tvome duhu, pa sad možeš skočiti i trčati oko zgrade i vikati haleluja. Mi to već znamo, već smo trčali. Već smo trčali, pa smo se malo ublažili, ali sve opet možemo. Jer to je toliko važno, kad bi samo razumjeli tu situaciju. Kad bi samo razumjeli u većoj dubini, mi trebamo zaroniti u dubinu. To je nevjerovatna istina koju mi trebamo razumjeti. Kad ti imaš taj život vječni u sebi, šta te može kušati?
Šta može Boga kušati? Da li taj život vječni nije Bog u tebi? Duh Sveti u tebi. Kako te život vječni došao? Duh Sveti u tebi. Šta može Boga kušati? Šta može Boga kušati? Ti trebaš nešto sa time što imaš učiniti. Trebaš vjerovati u ono što imaš prvo. I trebaš po tome hodati. Što te kuša? Koji problem te kuša? To nije za tebe kušnje. Ti trebaš s time nešto učiniti. I kad je zmija došla Adamu u vrtu i govorila mu, on se predao razmišljenju zmije. Ali ti kažeš, ne, ta misla nek se makne od mene. Tome se ne priklanja. U to ne ulazim. Ovo me ne dozvoljava. Strah, mržnja, ljutnja, prijevara. Ne, ajde đavole makni se. Život vječni u meni, Bog u meni, da ću ja biti kušen sa takvim stvarima. I padat na tvoje smicalice, nakon toga što me Bog oslobodio, i što me Bog spasio, i što mi je dao novi život, da hodam kao pobjednik i kao kralj, da ću opet padati i služit grijehu. Pa ne pada mi na pamet. Aleluja. Aleluja. Adam je fulao, ali mi imamo novu mogućnost. Aleluja. Vjeruj u ono što imaš. Zmija će i dalje govoriti da nisi dobro, da nećeš uspjeti, da nisi u pravu, da se osjećaš ovako ili onako. Osjećaš ovako ili onako. Šta ako ta zmija tvoje roditelje, tvoja braća, sestre, to nisu oni, nego je zmija koja utječe na njih. Aleluja. Znači, ljubimo i blagoslivljamo ljude, jer je prva stvar da u nama ne dođe gorčina, jer onda ta zmija nas zahvati s tim. Jer đavo je lukav. Ali kad mi to otpustimo i oslobodimo, onda možemo pomoći i drugima da drugi budu oslobodni. Aleluja. Jer ti imaš život vječni koji djeluje. Vjernik nešto otkriva, a vjera je postavljanje toga na djelovanje. I molitva oslobađa i otvara mnoge puteve. Mnoge puteve. Za stvari koje izgledaju nemoguće, sve je moguće onima koji vjeruju, kaže riječ. Kad ti počneš postavljati pitanje zašto nešto što nije došlo, zašto se nešto nije promijenilo, zašto nešto nije ovako, nije onako, to još uvijek nema vjere. Jer vjera je dokaz za ono što ne vidiš. Vjera je dokaz za ono što Božja riječ kaže. Da hodaš u tome ko da tako već jesi. I onda mi svi znamo, stvari se počnu biti, stvari se počnu događati, stvari se počnu mijenjati. Okolnosti se mijenjaju. Zašto isciljenje nije došlo? Zašto mi se ovo nije razriješilo? Zašto moj račun je prazan? Aleluja. Ne oslanjamo se na osjećaje, jer đavo je gubitnik. Amen. Ali ako mi dozvoljavamo đavlu da nam govori stalno i njegov glas slušamo, onda mi njemu dajemo pažnje, onda on postaje glasni od Boga koji je u nas stavio vječnost. Jer mi mislimo da je Isus na križu, da je nemoćan, da ne može ništa napraviti. Isus je bio na križu da bi tebe oslobodio, a on sad stoji u slavi i tu slavu stavi u tebe, da i ti možeš hodati u njegovom autoritetu. Da toj zmiji ti staneš s nogom na glavu. Jer ta zmija nema snagu nad Gospodinom. Nema snagu. Aleluja. Đavo je gubitnik i ne može uspjeti. Osim ako mu ti to ne dozvoliš. Samo ako mu ti to ne dozvoliš. On je lukav, kaže reći da mi se borimo, ali protiv njegovog lukavstva, da prepoznamo. Ne borimo se za pobjedu, jer je Isus već pobjedu za nas pobjedio. Mi pazimo na njegovo lukavstvo. Zašto? Jer on je lukav, pa će doći, pa će te htjeti začarati s nečim, pa će te htjeti s nečim drugim, onda ti upadneš u neki grijeh i onda te tu on ima. I onda naravno, mi brzo dođemo kod Gospodina i on nam opet to razmakne i dalje hodamo u snazi i sili. Aleluja. Nekad će ti đavo šaptat, nećeš uspjeti, nisi iz dobre porodice, nemaš proročko nasljedstvo, nisi više mlad. Nećeš uspjeti, ali duh vječni u tebi. Ako je Isus tvoj Gospodin, duh vječni u tebi. I kažeš đavolu šuti u Isusovo ime. I ne dozvoljavaš da te misli dolaze u tvoje um, u tvoje emocije i nigdje. Nego se puniš sa riječu Božjom u tvoje srce. I počneš razmišljati iz srca, ti si duhovni čovjek. Ti si, srce je tvoje bit, tvoja bit. Iz srca izvire život.
I to srce se puni Božjom riječju i njegovom prisutnošću. I onda dolazi u emocije, i dolaze u misli, i onda stvara nove misli, stvara nove situacije, i onda počneš govoriti tu riječ. Počneš govoriti tu riječ. I ta riječ oslobađa. Ja sam uspješan, možeš reći. Ja sam uspješan jer je Gospodin učinio takvim. Ja sam opravdan od svakog grijeha jer me Gospodin opravdao jer je On prošao tu žrtvu. Ne moram ja za to se boriti, ne moram se truditi biti dobar. On je to za mene učinio. E, ali kaže, sad me On poziva na krijepost jer me izvuko iz svijeta u kojem je požda. Jer svaki tvoj problem nije kušnja, ne kuša, kaže, ne kuša te Bog, nego te kuša tvoja požuda, tvog tijela. I tvoje tijelo te vuče na krive stvari. Ali Bog te oslobodio od grijeha i grijeh nema snagu. I kad to razumiješ, ti počneš drugačije hodati i djelovati. Aleluja. Ist uspjeh dolazi iz tvog duha. I čini da drugi također mogu primati stvari. Čini također da drugi mogu čuti tu riječ. Jer ti postaješ živa poslanica. Ti postaješ riječ koju Gospodin govori kroz tebe. Aleluja. Da li je Bog uspješan ili nije? To je pitanje što mnogi ne razumiju. Jer mnogi gledaju Isusa na križ. I niti ne razumiju taj križ što je taj križ napravio. Da je taj križ za tebe otvorio pobjedu. Da je otvorio mogućnost da sa Ocem razgovaraš nebeskim. Da imaš rješenje kad drugi nemaju rješenje. Da ne znam kojoj god si situaciji da ti se izvučeš. I to čak nezasluženo jer je milost nezaslužena naklonost. Da si pod naklonosti Božjom. Da dobivaš stvari jer ti On to daje. Da li možeš promijeniti svoj mentalitet da to vidiš? Da li je Bog uspješan ili nije? Jer mnogi ne vide Boga kao uspješno. I to je problem. Ili da On tebi želi uspjeh. To ne vide mnogi također. Aleluja. Ti trebaš hodati u skladu sa svrhom i ciljevima koje Bog postavio u tvoj život. Ti možeš mjeriti savršenstvo i izvrsnost i tvoj karakter. Kako? Po informacijama koje imaš. Ti možeš mjeriti ciljeve po informacijama koje si ostvario. Možeš mjeriti izvrsnost tvoga duha ili u skladu sa riječi informacijom koju imaš. Koliko? Mi to možemo zvati izrelost na neki način. Možemo zvati izrelost. U nekim sportovima, pogotovo ekstremnim, ako ti ne napraviš stvari kako treba u detalje, možeš izgubiti svoj život. Možeš izgubiti svoj život. Mi trebamo tražiti sve što trebamo u Božjoj riječi. Razmišljati po njoj, govoriti po njoj, djelovati po njoj. Postat ćemo savršeni u mjeri koju ju poznajemo, odnosno idemo prema zrelosti. I to može biti naše mjerilo. Naravno da naš um nije promijenjen odmah na ono što Isus za nas napravio. Ali On je za nas napravio više od onoga što mi možemo vidjeti. I više od onoga što nam je otkriveno. Aleluja. Ali Bog će ti razotkriti i nadnaravno više. Ali postoji jedan dio koji ja vjerujem da je dio karaktera. Ljudi često kažu, ja osjećam ovako, ali ja osjećam onako, ali ovo je realnost, trebamo biti realni. Žao mi je, ali to nije moj svijet. Moram tako nekad i moje žene reći. Ona kaže, ja osjećam ovako, a čuj. Kakav bi trebao onda biti kršćanski život? Trebao bi biti u pravome duhu. Radi neznanja, mnogi ljudi rade mnoge blesave stvari, je tako? Čak i kršćani. Slažem. Ako nije u pravome duhu, onda je u buntovnom duhu koji se protivi pravim stvarima. I često zbog neznanja se te stvari događaju. Pitanje uvijek, kako mi razvijamo taj Božji karakter? Kako ćemo razviti taj Božji karakter? Pa jel možemo ovo ili ono? Riječ kaže ovako ili onako. I svako po putu gleda na razne načine. I događaju se mnoge raznovrsne stvari. Ajmo reći sad, recimo, neko iz zajednice kaže, ja govorim u ime svih, ovo bi trebalo ovako i onako. Sad pitamo, pa ko ti da autoritet da to kažeš? Pa, još, ne znam, 10 ljudi, 15, ja sam razgovarao, mislim tako. Ali ko ti da autoritet, još uvijek? Ima, na primjer, u državi, ljudi se ne slažu sa državom, sa nekim stvarima. I onda jedni kažu, ma ne, to nije ovako, ne može biti ovako, pa naprave prosvjede, pa se okupe, ne znam koliko ljudi, ovo i ono, naprave peticiju, ali vidi, još uvijek dalje, ono što vlada kaže, ima autoritet. Se slažemo. Svatko ima pravo za reč, ali postoje neke stvari koje su u stvar autoriteta.
Ljudi često čuju, ali ne shvaćaju ono što neko govori. Isto tako mnogi ne prihvate ono što neko govori. Neka će uzeti iz riječi samo ono što su razumjeli ili samo ono što im odgovara. Mnogi ne žele, na primjer, naučiti. Nekad, za neke stvari, pogotovo sa recimo nekim mladim ljudima i tako dalje, koji imaju svoja mišljenja, kaže riječ da se trebaju podložiti autoritetima. Božja riječ nema veze s onim što mi mislimo ili s onim što mi trebamo. I zašto Božja riječ kaže da se trebaš podložiti autoritetima? Zato što znaju da ne želiš. Jer, ako, kako ćeš naučiti moliti? Kako ćeš naučiti moliti? Naučiš moliti na način da moliš, tako. Kako ćeš naučiti se podložnosti? Na način da se podložiš. Znači, da ta poniznost nekako počne djelovati na Božjim principima i da ljudi mogu rasti na pravi način. Da bi njihov karakter bio podložan promjeni, jer karakter je teško promijeniti i dugo traje i nekad to može biti bolno. Recimo kad rastemo, ja ne znam ako se ne sjećate, ja se sjećam, rasteš pa te malo boli noga kad raste, pa te boli nešto drugo kad rasteš, pa zub te boli kad raste i tak ne. Znači nekad je rast bolan, a kamo li za karakter? Karakter je nekad jako, jako bolan rast. Jako, jako bolan rast. Nekad kažu ljudi, pastor, znaš, ovo što govoriš nije tako, to treba ovako ili onako, i onda se postave kao tvoj učitelj. To je odmah krivi pristup. Odmah krivi pristup. Puno je bolji pristup, ej, čuj, kako biš ovo uklopio u ovo, kako razmišljaš da bi se ovo napravilo, postoji pristup, postoji način pitanja, na primjer. Jer danas je mnogo svega oko nas i mnoge stvari se događaju i jednostavno nema tog nekog načina funkcioniranja u stvari. Načina funkcioniranja. Govorim neke savjete mudrosti. Jer čak ako ne poštujemo neku osobu koja je ispred nas, mi bi trebali poštivati pomazanje. Postoje neke stvari koje su jako, jako važne. Zašto govorimo o tome? Da stavljamo nekog zadnjeg puta u nekim stvarima, jer ovo je isto dio karaktera. Ovo je isto dio karaktera koji neki ljudi jednostavno ne mogu premostiti. Postoje biblijski principi koji su se malo previše zapustili. Previše su se zapustili i onda je nastao neki nered, ajmo reći, na tržištu. I onda nove generacije nekako nemaju mogućnost da u to ponovno uđu i da napreduju na pravi način. Facebook i ostali ti socijalni mediji su nekako donijeli te stvari da neće se moći ljudi razviti na razinu koju mi očekujemo da službenici hodaju. Jer svi očekujemo da se ljudi razviju, da budu novi pomazanici, da budu u sili, da budu u snazi, da se stvari promijene, da počnemo vidjeti na svim mjestima da se stvari mijenjaju. Ali ako te stvari ne postavimo nekako na prave noge, to se neće dogoditi. Zašto su svi ljudi došli ovdje po ovoj hladnoći danas? Jer Duh Sveti, jer nas Duh Sveti kuplja. Duh Sveti nas okuplja. Znači, postoji nešto više od nas sami. Kad se naslažemo sa nečim, mislim, mene slobodno možete pitati ono. Pitate, ima širi tim, itd. Ono. To je uvijek normalno, mi uvijek možemo odgovoriti ono što vjerujemo, to i riječ kaže. Petar kaže, odgovaramo za ono što vjerujemo, trebamo uvijek znati šta trebamo reći, itd. Nije dobro da ono krenete sa stavom, ono, mislim, tu nema niko ovdje ono, taj problem, ono, da neko krene sa stavom podučavanja. Često to uvijek na socijalnim medijima bude, ali ovo nije ovako je ti onako, ne ono, ali ti ljudi nisu povezani, nisu u skladu, nisu, zašto misliš da tvoj glas vrijedi? Zašto misliš da tvoj glas vrijedi? Jer ljudima dosadno u kući, skužili su da mogu kupiti, ne znam, YouTube stolicu i imaju kompjuter i onda malo razvijaju govorne sposobnosti. Ali mi govorimo ovdje o razvijanju Božjeg karaktera. Božjeg karaktera. Govorimo o poštivanju riječi i o zdavanju časti onima koji podučavaju, govorimo o poštivanju pomazanja. Jer neko će reći, pa šta me briga ono, o čemu ti govoriš, da li govoriš o sebi? A ne, ja govorim u stvari o pravilnom pozicioniranju da svatko može napredovati. Pravilnom pozicioniranju da svatko može napredovati. I da ljudi ne samo da napreduju, nego da dođu do visokih pozicija vodstva. Do visokih pozicija vodstva. I to je neki proces koji Bog na neki način zahtijeva.
Govorili smo zadnji put o Davidu i Šaulu. Govorili smo da je David poštivao pomazanje čak i kad je Šaul bio potpuno protiv njega u svemu. I već je David bio pomazan. Mogu reći, ja sam pomazan za kralja, šta ćeš ti meni govoriti? Ali nije tako postupio. I bio je po Božjem srcu. I bio je po Božjem srcu. Dok rasteš, ti razvijaš stalno karakter. Razvijaš se kao muškarac, razvijaš se kao žena, onda uđeš u brak, pa onda moraš naučiti biti muž, žena, onda moraš naučiti biti otac ili majka. Sve su to stvari koje možeš pročitati 20 knjiga, ali nećeš naučiti iz nijednoga u šablonu. Jer je svaka stvar posebno specifična samo za tebe. Samo za tebe. Isto je tako i u službi. Možeš pročitati knjiga, mogu te inspirirati, možeš se svašta dogoditi, ali postoji neki dio koji se treba razvijati. I taj karakter se razvija specifično za tebe. I onda kažemo, vidi kako je ovaj promijenjen, vidi kako je ona promijenjena. Ali nekad je to bolno, bolno. Ljudi nisu savršeni ili nisu se usavršili često, ne često, nego nikad bili preko noći. To je proces, ja, proces. Kaže, Reinhard Bonnke je rekao, na primjer, jer svi gledaju na van dobre stvari, ali kaže, one bitke koje je on izborio, sam sa sobom je izborio, najveće bitke svog života. To nisu bile bitke na van, nisu bile bitke ne znam kakve, nego sam sa sobom. Sam sa sobom. Aleluja. Ti se nećeš promijeniti u braku radi toga što si naučio ženama. Ili biti dobar otac radi toga što si pročitao u knjigama. To je nemoguće. Mi trebamo znati šta se događa ne izvana, nego unutar nas. Nije toliko važno pitanje šta je dobro ili šta je loše, nego po duhu Božju da si vođen. Ti nećeš nikad naučiti šta su sve dobre situacije i šta su sve loše situacije. Uvijek će te nešto izvana iznenaditi. Jer i đavo je lukav. I inteligentan. Uvijek će te nešto izvana iznenaditi. Ali ako ti znaš izunutra sa Gospodinom se odnositi, kako sa duhom sveti biti vođen, onda ćeš znati u svaku situaciju koju trebaš ući. Napadi će doći sa strana kojih uopće ne očekuješ. Znači, ti ne trebaš znati odgovore u svakoj situaciji. Nego prvo trebaš razviti karakter svoj izunutra. Pa će onda, odnosno prvo je to sa Božjoj riječi, ne? I onda će se to početi manifestirati na van. Za svaku situaciju. Kad je tvoj karakter razvijen izunutra, onda nema veze kakva okolnost ili koja situacija dolazi. Onda ti znaš kako postupiti u svakoj situaciji. Je tako? Aleluja. Ti mlešeći okolo, ljudi idu okolo, mole, tjeraju đavle, znakovi čudesa se događaju, ali ne plaćaju svoje račune, maltretiraju možda ženu, zavode, ne znam, zavode ljude na krive načine, lažu, budu manipulativni, ulaze u neke seksualne grijehe, itd., itd. To nisu duhovni ljudi. To nisu duhovni ljudi. To su fejkeri, to su lažni proroci. Amen. Aleluja. Bog nije impresioniran tvojim čudima, tvojim molitvama, znakovima čudesima. To su njegovi darovi koji ti on dao. On je više impresioniran, ako uopće mogu reći da je Bog impresioniran, tvojim karakterom. Tvojim karakterom. Jer tvoj karakter neće doći na dar. On je dar Duha Svetoga u tebi, ali dolazi iz odnosa sa njim. Amen. Dolazi iz odnosa sa njim. Amen. I ti trebaš tu pružiti tvoj dio. Tvoj dio. Jer mnogi hodaju na raznim tim načinima i u darovima i u svemu i dive se sami sobom. Sami sobom se dive. A karakter nigdje. Bog je impresioniran sa tvojim karakterom, ako možemo tako reći. Ti možeš biti podučavan u molitvi, možeš biti podučavan u proroštvu, možeš biti podučavan u evangelizaciji, ali to ti neće pomoći da izgradiš tvoj karakter. I se slažemo. Haleluja. Ono što je Bogu važno je kakav je tvoj karakter. I karakter je nešto što će te dugoročno voditi u mnogim područjima. Ja sad malo idem na šire, na dublje, govorio sam često da su tri važne stvari uvijek da paziš.
na moć, na seksualnost i na financije. A sad idemo malo dublje, još kroz neke stvari. Rekao je, ovo je moj sin ljubljeni u kojem mi je sva milina. Isus tada još nije prorokovao javno, nije propovjedao javno, nije radio stvari javno, ali Bog je već bio s njime zadivljen. Ali pazi, Isus je uvijek radio što otac radi. Isus je bio podložan ocu, ali moram reći još da je Isus bio čak i podložan u ovom slučaju Ivanu Krstitelju. Jer je rekao, tada ti me moraš krstiti. Isus nije rekao, sad ćeš me ti krstiti da niko ne vidi neku specijalnu situaciju sa strane, ja sam specijalan, nego je došao tamo dok su se drugi krstili. I otvorilo se nebo i rekao, evo jagnjeca Božjeg. Da, ti me moraš krstiti. Zašto? Da se ispuni, rekli smo zadnji put, sva pravednost. Sva pravednost da se ispuni. Isus je bio podložan i onome što je Božja riječ rekla. I ponizio se i pred Ivanom Krstiteljem. On kao sin Božji. Nije rekao, ja sam sin Božji, ovo i ono, ja sam tu glavna faca, ajde, svi van. Napravite se pare da niko ne gleda. Aleluja. Poniznost je nešto što moramo naučiti. Kaže, sva pravednost da se ispuni. Ljudi nekad dolaze i čekaju da budu prepoznati. Ja ću biti prepoznat, neko će me primijetiti, ja ću doći u neku poziciju, ali Isus nije bio takav. Nekima je neko odostajati pa se naljute, jer oni vide sebe mnogo višima od onoga što ih možda gost u tom trenutku vidi. Ili nisu spremni na taj korak da se podlože zajednici da budu uključeni na način kakav trebaju biti. Aleluja. Ima mladi koji ne znaju da bi se priključili ili ne. Oni ne znaju šta gube, šta će dobiti s time, šta će izgubiti s time. To je vrijeme da Duh Sveti to posloži. Neki ljudi možda nekad izgube priliku. Mi vidimo i znamo kroz vrijeme da su ljudi neki godinama u takvim situacijama i nikad nisu nigdje došli. Nikad nisu nigdje stigli. Jer stalno im je falio taj dio da se njihov karakter izgradi. I da se karakter izgradi i uskladi sa zajednicom i sa Božim planom. Kad ja negdje idem, pogotovo u neku drugu zajednicu ili negdje, ja se moram prilagoditi tim pravilima tamo. Kad idem u Nigeriju, ja moram obući odijelo. Makar bi možda bio u kratkim rukavima na 30 stupnjima. Razumijete? Znači, to su protokoli kuće itd. Mi trebamo biti podložni autoritetima. Kad idemo u neko drugo mjesto, tamo neko drugo vodi, ja kad dođem negdje drugdje, ja sam podložan, nisu tim autoritetima. Nisu oni moji autoriteti u duhu, ali u toj situaciji tamo, u toj crkvi jesu. Kad učimo moliti, na koji način učimo moliti? Rekli smo. Molimo. Na način da molimo. Molimo, prakticiramo, znamo kako, jer smo čuli iz riječi. Isto tako. Kako ćemo naučiti biti u podložnosti, autoritetima? Način da uđemo u podložnost. Aleluja. Razvoj karaktera je na način da se predemo tim stvarima. Da bi razvili naš karakter, mi se predemo tim stvarima svjesno. Želimo napredovati, želimo biti savršeni u riječi, mi se predemo toj riječi. 1. Timoteju 4.12 kaže, neka nitko ne prezire tvoju mladost. Pavo govori Timoteju, nego budi uzor vjernicima u riječi, u življenju, u ljubavi, u duhu, u vjeri, u čistoći. Dok ne dođem, posvećuj se čitanju, poticanju, nauku. Ne zanemaruj onaj dar koji je u tebi, koji ti darovam po proroštvu, polaganjem ruku starešinstva. O tome duboko promišljaj, potpuno se predaj tome, da tvoj napredak bude očit svima. Pazi na samoga sebe i na nauk, ustraj u tome, jer čineći to spasit ćeš i sebe i one koji te slušaju. Aleluja. Razvijanje Božeg karaktera ti učiš na svakom mjestu u kojem se nalaziš. Na cesti, na poslu, u Božoj kući, svugdje, gdje god. 1. Korinčanima kaže 11.3. Ali htio bih da znate da je svakom muškarcu glava Krist. Znači, podložnost, uvijek smo podložni nečemu. Kaže, a glava ženi muškarac. Znači, često ljudi misle da svaka žena mora biti podložna muškarcu, ovisno o njihovom razmišljenju ili ne, ali ovdje govori o mužu, žena mužu. Kaže, a glava Kristu Bog. Znači, vidimo da je podložnost ovdje već propisana na način da mi
kroz to učimo i naši karakteri se mijenjaju i se oblikuju. I žena, pazite, žena neće biti podložna mužu manje ili više koliko je on podložan Kristu. Jer nekad ljudi koriste te stihove, e pa moraš ti ovo i ono, a muž kako god. Vjerojatno će ju možda uplašiti ili zaprijetiti, ali to nije podložnost. To je strah. To je strah. Ima ljudi koji nisu podložni roditeljima, Kristu, vodstvu, nikome. Znači, tu je nešto što treba razviti u karakteru. Jedno imati strah, a jedno je biti to na zdravi način. Ti nisi podložan jer te netko prisiljava, jer je nasilan prema tebi. Nego radi odluke, radi riječi. To je karakter, to je gradnja karaktera. Efežanima kaže 5.22. Žene, pokoravajte se svojim muževima kao Gospodinu, jer je muž glava ženi kao što je i Krist glava crkve. I on je spasitelj tijela. I stoga kao što je crkva podređena Kristu, tako neka i žena bude svojim muževima u svemu. I muževi, ljubite svoje žene kao što je i Krist ljubio crkvu i sebe predao za nju, da bi je posvjetlio i očistio vodenim pranjem po riječi, da bi je priveo k sebi kao slavnu crkvu bez gage ili bore ili nečega takvoga, nego tako da bude sveta i bez mane. Znači, to je cijela jedna interakcija podložnosti. Krist, muž, žena, znači, i ta ljubav koja je podložnost Kristu od muškarca ženi i ona njemu, znači, cijela interakcija i gradnja karaktera. Cijela interakcija u gradnji karaktera. Kaže u Efežanima 6.1. Djeco, budite poslušni svojim roditeljima Gospodinu, jer je to ispravno. Poštuj oca svoga i majku, to je prva zapovijest s obećanjem, kaže, da ti bude dobro i da dugo živiš na zemlji. Onda kaže, i za očeve, djeca će koristiti onda, ne, jer će roditelj reći, a vidi, da, mora ovo, ali... I kaže, a i vi očevi ne izazivate svoju djecu na gnjev, nego ih podižete odgajanjem i opomenom Gospodnjom. Aleluja. Ovdje govori kao roditeljima u Gospodinu, znači možda čak se može odnositi i na duhovne roditelje. Duhovni roditelji, nekad ljudi pritišću ljude i kažu, vidi, ti si se tu ukrstio, ti si se tu obratio, ja sam tvoj duhovni otac. To nije tako, to su gluposti. To su gluposti. Pavo, evo, mi ne vidimo, recimo, zapisano, Pavo kaže, mom duhovnom sinu u vjeri, kaže, za Timoteja govori. Ali mi ne vidimo nigdje zapisano da se Timotej obratio kroz Pavo. Znači, čak je Pavo došao u crkvu i onda su rekli ljudi iz crkve da Timotej ima dobro svjedočanstvo. I onda je on rekao, ajde sad ti Timotej sa mnom, pa su otišli dalje. Znači, postoji taj jedan dio zdravih odnosa koji nisu pod prisilom, nego nastaju u duhu zbog ljubavi, zbog riječi, zbog toga da je Bog želi na taj način podići stvari. I na taj način želi da stvari idu naprijed. I onda nastaje jedna drugačija razina razvoja naših karaktera. Jer naši karakteri se teško razvijaju. Nekad mora biti malo s pritiskom, malo sa svim. A šta je sa poslom? Nekad ljudi zanemare taj dio posla. U crkvi moramo biti dobri, a šta je sa poslom? Kaže da svugdje mi moramo karakter naš razvijati. I neovisno, neki su ljudi zaposleni, neki nisu, neki su direktori, neki su menadžeri, neki su vlasnici. Bez obzira na to, znači kaže riječ da mi radimo kao za Gospodina. Ne možemo biti podmitljivi ili podmičivati, ne možemo lagati, manipulirati, itd. A to je atmosfera koja je pogotovo kod nas u državi, ajmo reći, normalna. Ti skoro da ne možeš funkcionirati ako ne hodaš u tim uvjetima. Jer znamo to. Kaže Kološanima 4.1. Gospodari, dajte svojim slugama pravedno i podjednako, znajući da i vi imate gospodara u nebu. I oni koji imaju zaposlenike trebaju paziti na te stvari. Da prvo idu plaće, a onda da se reže i od zarade. Ono što je dogovoreno treba biti ispunjeno. Znači, karakter se mora razviti u svim okolnostima. Zato moramo paziti i na našu riječ, ono što govorimo. Dobro promislimo što govorimo. Ako smo nešto obećali, radije idemo nazad kod te osobe, kažemo, slušaj, rekao sam, ne mogu ispuniti, daj mi, skini to sa mene, molim te, otpusti mi to, ono, ne mogu, ne, evo. Ili možda je nešto krenulo loše, ili krivo sam razmišljao, tako dalje. Bolje da govorimo ono što smo sigurni da ćemo napraviti. Aleluja. Bog je vjeran, Bog gleda na tvoj karakter, na tvoje srce. Vjernost u malome je itekako isplatila. Strpljenje koje se razvije u tebi. Mi bi svi brzo. Najrađe bi sad išli odmah u McDonald's nego neki restoran čeka sad vremena da nam napravi. I tako, to je takav mentalitet. Daj da vidim odmah šta je na Facebooku brzo, pa daj brži internet da mogu pogledati 10 stvari u minuti, nego da moram gubiti pola sata. Mi bi sve brzo, to je tako danas.
Ali tvoj karakter se ne može, strpljenje se ne može razviti, tvoj karakter brzo. Ti ćeš proći kroz stvari. Ti možeš biti tvrdoglav, možeš biti ponosan, ali Bog se odupire ponosnima. A ponosnima daje milost. Bog će čekat, udarat ćeš jedno, udarat ćeš dva puta, udarat ćeš 1000 puta, a onda kad se poniziš, primit ćeš milost. I onda ćeš vidjeti, wow, stvari se događaju, nezasluženo mi se događaju, dobivam stvari koje prije nisam, sad se morao trudit, sad ih dobivam bez da se trudim. Pa kako, što tako to trebalo biti? Da, ali tvoj mozak to nije mogao razumjeti. Ti nisi mogao to imati koncipirano. Dok smo bili u ponosu, mi nismo mogli te stvari vidjeti na taj način. Jer smo se odupirali. I mi možemo svi, još i više, ali još uvijek nam se treba razotkriti. Ali nećeš dobiti ni otkrivenje. Nećeš dobiti ni duhovni autoritet. Ako nisi u skladu sa njegovom riječi. Jer Bog gleda prvo te daje u malome. Ako si vjeran u malome, dobit ćeš više. I nekad, vidi, ljudi misle da za biti sa Bogom da trebaju se odreći od dobrih stvari. Ne trebaš se odreći od dobrih stvari. Trebaš se odreći samo od onih stvari koje tebi u konačnici samo nose štetu. Ti možeš i dalje biti i, ne znam, u zabavama nekim i u ne znam čemu sve. Život ti može biti itekako interesantni. Ali treba se razviti taj tvoj karakter. Jer ko će ti povjeriti pravo bogatstvo ako si nepošten u ovome nesavršenom, kaže Vidić. U malim stvarima, kad smo vjerni, Bog će otvoriti veće. Milost koju si dobio, u njoj kad hodaš, otvorit će se u toj maloj milosti, iste maloj milosti, veća milost. Aleluja. Bog gleda na tvoj karakter. I to su neke teme koje su najmanje popularne, a najvažnije su. Najvažnije su. Jer mi bi i otkrivenje odmah sad, super, wow, živimo u otkrivenju, lijepo biti u Božoj riječi, lijepo je dobijati otkrivenja, lijepo kad se otvaraju stvari u duhu. Ali neke stvari kao ove su teško objašnjene jer prolaze kroz vrijeme, prolaze kroz prostor, prolaze kroz situacije, prolaze kroz prepreke, prolaze kroz pritiske, prolaze kroz udarce, prolaze kroz bitke razno razne. I mi moramo razumjeti duhovne stvarnosti kako funkcioniraju da bi znali kako kroz to prolazi. Da bi znali da nas đavo ne bi varao, nego da bi mogli jednostavno probiti ići u nove razine. Aleluja. Hvala ti, Oče, na tvojoj prisutnosti. Hvala ti što gradiš naše karaktere po tvojoj milosti, po tvojoj riječi, po tvojoj prisutnosti. Hvala ti što mi se sad otvaramo da nas pročistiš. Duše Sveti, pročisti nas sa svim što smo možda zapeli u ovim vremenima. Gdje smo možda htjeli ili napravili na krive načine. Operi nas sada tvojom krvju, tvojom riječju, jer već si nam odavno na križu prolio krv za sve naše grijehe. Mi dolazimo pred tebe, pročisti nas, naš um, naše emocije. Osnaži nas, pročisti nas. Gospodine, nek se odmakne svaka demonska sila od nas u Isusovo moćno ime, koja nas tlači zbog toga što smo pogriješili. Nek se odmakne svaki duh koji koči naš napredak, nek se odmakne svaki sram, svaki strah, svaki bijes, svaki neoprost, u Isusovo moćno ime. Oče, mi želimo izgraditi naše karaktere, da nas možeš upotrijebiti još i više, da nas podigneš, da nas osnažiš, da nas dovedeš u poziciju koju nas želiš dovesti. Da možemo biti ustrajni u toj riječi, kao što Pavo govori Timoteju. Da budemo ustrajni u nauku, u molitvi, u vjeri, u svemu. Da bi sačuvali nas i sve koji su oko nas. Da bi tvoja riječ se proširila. Da bi tvoje kraljevstvo dohvatilo sva najudaljenija mjesta. Hvala ti, Gospodine, što nema granica. Nema granica u duhu. Tvoja riječ, tvoje tijelo je silno i snažno. Izgradi naše karaktere, Gospodine. Osnaži nas. Mi želimo se podložiti tvoje riječi. Tvoje riječi. Tvoje milosti. Tvojem duhu. Tvojem vodstvu. Isuse, otvori u nama spoznaju. Otvori od puteve. Ti si naš put. Ti si naše otkrivenje. Mi želimo više tebe. Mi želimo tvoju prisutnost. Mi želimo te gledati u tebe. Želimo gledati u tvoje lice. Želimo čuti od tvoje riječi. Hvala ti, Isuse, na tvojoj prisutnosti. Hvala ti što nas osnažiš i što mičeš od nas svaku stvar, kao što tvoja riječ kaže.
I što nas uvodiš u novu sezonu, u većoj sili, u većoj snazi, u bržim oslobođenjima, bržim isciljenjima, bržim otkrivenjima. Hvala ti, Gospodine, što brža promjena je moguća radi tvoje milosti. Amen. Mi smo podložni tvoje riječi, tvoje prisutnosti. I od tebe tražimo, Gospodine, samo da nas vodiš. I da nas vodiš tvojom prisutnošću. Samo da si ti s nama, kao što je Mojsije rekao. A s nama si, kaže tvoja riječ, za ovdje. Aleluja. I neka svaka riječ koja je u nas usađena, da možemo po njoj podati u vjeri, a ne u vjerovanju. Mi vjerujemo da ti možeš. Mi vjerujemo da ti hoćeš. Mi vjerujemo da smo iscijeljeni. Mi vjerujemo da smo oslobođeni. Mi smo hram Duha Svetoga, okupani od tvoje riječi, od tvoje krvi. Čisti, bez mane, bez mrlje. Hvala ti što nijedan đavo nam nema pristupa. Nama, našim obiteljima, našim životima, našim poslovima. Oče, mi sad oslobađamo tvoju silu u naše situacije. Mi molimo za dovoljno sile da sve probije, da se sve odmakne. Svaki pritisak danas mora otići. Ja govorim i izjavljam rješenja za tvoje odnose, rješenja za tvoju obitelj, rješenja za tvoje situacije, rješenja za tvoje poslove. Već su na putu, već s neba dolaze odgovori, već se anđeli pokreću tim smjerovima. Počni hodati u tome kada je već riješeno, kada je već gotovo. Jer Božja riječ ne dolazi prazna, ona ispunjava sve što je rečeno. Počni gleda sebe na način kako se vidiš, kako te Gospodin gleda. Zakorači u veći odnos, zakorači u još jedan korak onoga gdje si pozvan. Zakorači još u korak više. O Rebeke i Šekaraman korobo, Sokaraman se, odvaži se u Isusovo ime, odvaži se radi prisutnosti Bože koju nosiš, odvaži se radi toga što Gospodin je s tobom, što te On vodi, što je njegova riječ silna i moćna. Hvala ti, Gospodine. Svaka težina mora otići u Isusovo ime. Svaki pritisak koji stoji na tebi. Ako možda osjećaš neku težinu ove dane i neke pritiske, stavi ruku na sebe. Stavi ruku na sebe, na prsa, na srce. Mi kažemo, Gospodine, nek svaka težina se makne u Isusovo moćno ime. Nek svaka težina se makne u Isusovo moćno ime. Nek se odmakne svaki pritisak, svaka depresija. Nek se odmakne svaka situacija koja te koči. Mi kažemo, duhu straha, duhu mržnje, duhu srama, odstupi u Isusovo moćno ime. Mi kažemo ponosu, duhu ponosa, Levijatanu, odstupi u Isusovo moćno ime. Izabela, zavodnica, odstupi. Sve što kočiš, sve što držiš, odmakni. Nemaš više snage, nemaš više moći. Jer ovo je Boži dom. Ovdje je sila Gospodnja itekako djelotvorna. Rješenja se događaju već do kraja godine. Kao što sam rekao neki dan, već do kraja godine će se dogoditi mnogima rješenja na koje čekaš. Da ćeš već biti spreman za ulazak u drugu sezonu. A tek dolazi godina razvoja za tebe. Tek dolazi godina razvoja ako se poravnaš sa Božim planom. Ako se poravnaš sa njegovim duhom. Ako se poravnaš sa njegovom riječi. Sa vizijom koju on govori u tvoj život. Jer Bog ti je taj koji sve čini mogućim, koji se bori za tebe. U situacijama kad nemaš rješenja. Kaže, prestani govoriti. Neka šuti narod. I pokreni se. I prema moru zatvorenom. Pokreni se. Digni taj štap autoriteta. I kaže, nek se otvori prolaz. Tamo gdje ga nema. Ako je tvoj slučaj, nikad nisi čuo rješenje da je neko imao. I to, Gospodin, ima rješenje. Baš za tebe, baš specijalno za tebe, jer ti si zjenica njegovog oka i njegovom srcu si drag, baš ti. Slava ti, Isuse, što je svako od nas tebi posebno drag. Nema pristranosti u Božoj mudrosti. Nema pristranosti u Božoj mudrosti. Hvala ti, Gospodine. Hvala ti što je tvoja ljubav opipljiva u nama, Gospodine. Neka poteče u čitavom našem tijelu tvoja opipljiva, tekuća ljubav, Gospodine. Kurjebe, šikarava, korobo, sokarava, kasa. Možemo se dići moliti u jezicima, ono. Kurjebe, šikarava, korobo, sokarava, te nekarava, sokarava, te rebe, šikarava.
Nek poteku tvoje rijeke milosti, Oče. Pura bakara vas sokala mandare visite. Urebe šikara vam gorobo sudra gospodine. Nek poteku rijeke, gospodine. O, reke masatara vas sokala odrobo sudra. Iz naših nutrina, iz naših srca. O, reka mandolobo sokara vas. Neka rijeke brzaci povuku, gospodine. O, rebe kava šokara vam sendere visite. Nek se prošire u razne dijelove svijeta, gospodine. U razne dijelove grada, u razne dijelove vaših kuća i okolnosti, Hera i Meš Okara Manko Gosun. Hvala ti na sili tvoje milosti, gospodine, koja nas osnažuje za vrijeme koje dolazi, koja mijenja sve što izgleda, okolnosti izgledaju drugačije, a ti sve mijenjaš po tvojoj snazi. Jer mi ne gledamo po vidljivom, nego gledamo po onome što u duhu vidimo. I gledaj, govorimo po toj riječi, po riječi vjere. Ona nam je dokaz da to imamo. Mi imamo dokaz da to imamo. Hvala ti, gospodine, što tvoja vjera nam je data, da možemo kao ti vjerovati. Da možemo kao ti vjerovati. Rekao si, molim te, molim Oče da oni čuju. Ali šta god te pitam, ti ispunjavaš. Ustani Lazare i budi živi. Neka ustane u tvojim životima ono što je umrlo, ono što je uspavano, ono što je zaboravljeno. Neka se uskrsnu tvoje vizije, tvoji snovi, tvoji putevi. Neka uskrsne sve ono što je umrlo danas. Pred kraj godine već nek nastanu promjene. Nek se već stvari promijene do kraja ove godine. Da biš mogao ući u novu godinu. U većoj razini, u većoj pobjedi, sa novim karakterom, u Isusovom moćno ime. Aleluja, šikene mi kurubo sukara mandre. Kurebe šikara mankuro vasukara teja, šikelenda. Kure ja makaleja, vasukur muka, mantekeja, šika mantu. Kurja kemen karavasija, vasuka teja. Kirio skuri rika manko vosukom. Kurja maka šukara mankidera vasidrio.